Poštovana gospodo, dobro večer svima. Ovu pressicu sazvali smo radi pozivanja naših sugrađana na odaziv i potpisivanje za obje referendumske inicijative, to jest za promjenu izbornog zakona i za otkazivanje Istanbulske konvencije. Zašto baš sad? Iznenađeni smo i zgroženi ponašanjem pojedinih aktualnih čelnika koji na najgrublji način onemogućuju građanima izjašnjavanje po pitanju referenduma kao još jedinog pravnog preostalog načina političke borbe naroda u našem društvu. Neshvatljivo je i neprihvatljivo da građani nemaju Ustavom zagarantiranu mogućnost na izjašnjavanje o referendumima. U Rijeci i Samoboru građani uopće nemaju priliku izjasniti se o referendumima, a u Zagrebu, Osijeku i nekim manjim gradovima se traži veliki novac za štandove, za gradske lokacije za koje svi građani plaćaju poreze, prireze i doprinose, pa je neshvatljivo da ponovno plaćaju isti prostor. Osim lokalnih aktualnih odnarođenih vlastodržaca, neviđenu opstrukciju i sabotažu referendumskih inicijativa čine svi mainstream mediji koji svakodnevno serviraju laži o referendumskim pitanjima. Ne slušajte ni stranke i vođe koje su vas izdale, niti njihove satelite, male strančice koje bi upravo novim izbornim zakonom zauvijek nestale s političke scene. Političke kaste se boje naroda i njegova mišljenja i ne daju da se narod, nakon što se izborio za državu, izbori za demokraciju i slobodu. Da imamo državu, imamo je, no ne živimo u demokratskom, nego u partitokratskom društvu, daleko od volje naroda, kojeg su upravo takvim izbornim zakonom ne samo masu puta izvarali, nego i opljačkali, osiromašili, a ljudi zbog njih bježe iz države, jer pored partijskih uhljeba ne mogu naći posao, niti zaraditi za pristojan život. Političari koji u narodnim inicijativama i narodu vide neprijatelje nisu demokrati. I nameće se stalno mantra o želji da se ukinu prava manjinama, što je uistinu notorna neistina. Ne ukidaju se nikakva prava, samo bi se onemogućila trgovina sklapanja postizbornih koalicija, jer bi se manjincima samo uskratilo odlučivanje o povjerenju vladi i donošenju državnog proračuna. Smanjio bi se broj saborskih zastupnika na maksimalno 120, čime bi se na godišnjoj razini uštedio uistinu ogroman novac. I treće, s 3 preferencijska glasa svaki potencijalni saborski zastupnik bi se trudio da se svidi i bude odgovoran svojim biračima, a ne šefu stranke. Što se tiče druge referendumske inicijative, to jest otkazivanja Istanbulske konvencije, svi znate da je ona na silu, to jest mimo volje naroda, ratificirana u Saboru 13.4. ove godine. Unatoč činjenici da se radi o potpuno, ponavljam, neznanstvenoj rodnoj ideologiji, unatoč činjenici da su je nepoželjnom i štetnom za naš narod ocijenili akademici, znanstvenici, Hrvatska biskupska konferencija, pa i sam otac Papa, političkim pritiscima i trgovinom ratificirana je izopačenost, to jest rodna ideologija, koja će hrvatske građane koštati milijardu kuna, a uvođenjem grevija, nadzornog tijela izvana, oduzet će se suverenitet našoj državi u prevažnim pitanjima koja se tiču obitelji i svega povezanog s njom. Unatoč i činjenici da se i prije ratifikacije preko 100.000 građana u prosvjedima izrazilo protiv neznanstvene, protuprirodne rodne ideologije, odnarođeni vlastodršci su je ratificirali i time dali do znanja da ih ne interesira što objektivno misli narod. Baš zato, dragi sugrađani, bez obzira na vjersku, etničku ili bilo koju drugu pripadnost, podržite obje referendumske inicijative, dođite do naših volontera i dajte svoju podršku vašim potpisom. Pokažimo da imamo ljude koji žele promjene
ljude koji će graditi novu Hrvatsku zasnovanu na domoljublju, prosperitetu i blagostanju svih njenih građana, zasnovano na moralnim, čestitim, odgovornim i sposobnim političarima koji će uvijek osluškivati bilo svog naroda i služiti mu. Pozivamo sve naše sugrađane da se odluče po savjesti i zdravom razumu, a onima koji su i kršćani da se ne prodaju za zdjelu leče i da ne izdaju vjeru otaca, da ne postanu takozvani Istambulci, ljudi licemjeri koji sjede na dvije stolice. Jer licemjer je nepošten prema samom sebi, pa kako onda neće varati i narod? Jer kaže naš narod, ko laže, taj i krade. Zato, dragi sugrađani, vi koji priznajete znanstvene činjenice, a ne šuplju izopačenu ideologiju, te također želite birati zastupnike koji će vas zastupati, dođite, podržite inicijative za oba referenduma. Vašu podršku, to jest potpis uz kojeg je potrebno upisati vaš OIB, možete dati kod naših volontera na sljedećim lokacijama i u sljedećim terminima, četvrtak i petak, dakle sutra i prekosutra, na Trgu hrvatskih branitelja ispred naše poznate Kroatike i u Moščenici u blizini mjesnog ureda, na oba mjesta od 9 do 12 ujutru i od 5 popodne do 7 navečer, od 17 do 19. U subotu na tržnici smo od 8 do 12, te u nedjelju ispred svih crkava. Još nije gotovo, još samo malo. Poštovani sugrađani, ovo moram reći jer puno ljudi ne razumije. Vi vašim potpisom omogućujete samo da građani koji žele promjene nakon prikupljenih potpisa zatraže i raspisivanje referenduma. Tek kad se raspiše referendum, vi onda odlučujete tajnim glasovanjem prihvaćate li ili ne ono što se referendumskim pitanjima traži. Dakle, budite demokrate, budite solidarni, omogućite nam svojom podrškom da skupimo 380.000 potpisa. Pazite, niti jedna zemlja na svijetu nema tako rigorozan način uređenja referenduma, istina možda Sjeverna Koreja, ne znam, gdje se samo u 15 dana zahtjeva prikupljanje 10% glasova birača od ukupnog broja glasača u Republici Hrvatskoj. Dakle, već sama rigoroznost, kratki vremenski rok 15 dana, prevelik broj potrebnih glasova, te neviđena diktatura pojedinih vlastodržaca svakog bi poštenog građanina alarmirala i pozvala na djelovanje. Dođite, promijenimo izborni zakon, otkažimo neznanstvenu istambulsku rodnu ideologiju. I još jednom sve vas iskreno pozdravljam i pozivam da nam se pridružite u ime ovdje nazočne gospode, gospodina Ive Vranića, hrvatskog branitelja i jednog od osnivača Hrvatske demokratske zajednice. U ime gospodina Miljenka Bušića, predsjednike stranke Hrvatska stranka prava Ante Starčević, u ime gospodina Zdenka Kelave, predsjednika Hrvatske konzervativne stranke, u ime gospodina Zlatka Iskrića, predsjednika Udruge veterana Domovinskog rata grada Petrinje, u ime našega gospodina Branimira Bešlića, mog kolege zamjenika petrinjskog gradonačelnika i predsjednika stranke Milan Bandić 365, u ime ovdje nazočnog gospodina legendarnog legionara, pripadnika bojne Frankopan, gospodina Gorana Brebrića, i u ime gospodina također hrvatske legende i branitelja Vlade Dumbovića, također ovdje nazočnog. I naravno u moje osobno ime. Sad će vam se ukratko obratiti i gospodin Miljenko Bušić, predsjednik Hrvatske stranke prava Ante Starčević. Izvolite. Hvala lijepo, gospođo Kali. Jedan mali ispravak, ja sam predsjednik, ali podružnice Petrinjske. Što se tiče referendumskog pitanja za otkazivanje Istanbulske konvencije, tu je jasan stav Hrvatske naše stranke. Znači, o tome smo i na prošloj pres konferenciji dosta govorili, tako da se ne bi se puno referirao vezano za to. Govorit ću nešto više o ovom drugom pitanju, odnosno o pitanju vezano za promjenu izbornog zakona, odnosno promjenu članka Ustava vezanog za sam izbor. Ali prije svega, kratko ću se osvrnuti na samo manji dio događaja
u proteklom periodu koji nisu uopće zapaženi ili su marginalizirani, a posredno su povezani s pokretanjem inicijative za izmjenom članka Ustava zakona koji bi doprinio pravednijem izbornom zakonu. Nedavno je objavljena vijest da Srbija snima film o Jasenovcu i da planira iz proračuna izdvojiti 20 milijuna eura plus još toliko donacija iz privatnog sektora, a navodno je poslan i prijedlog našem HAVC-u da sudjeluje u istom projektu. Nadalje, poznato je da Srbi već duže vrijeme namjerno forsiraju temu Jasenovca, od izložbe u New Yorku do 4 komemoracije gdje u Jasenovcu, prema riječima Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, jednog od glavnih političkih pokrovitelja navedenog filma, obilježavaju stradavanje 500.000 Srba, po njemu sistemskog i državnog projekta uništavanja Srba od strane hrvatskog naroda, kojeg po njegovim riječima ne mogu ni zaboraviti, a kamoli oprostiti. A sve to rade kako bi skrenuli pozornost sa zločina koje su počinili 90. godina u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Prošle godine u Nišu, 2 dana prije 27. obljetnice okupacije Vukovara, zapovjednik kopnene vojske Srbije, general potpukovnik Milosav Simović, pjeva četničku pjesmu na čemu mu čestita ministar obrane Aleksandar Vulin i još neki visoki dužnosnici. Dalje, prije 10-ak dana službena delegacija vojske Srbije na Ravnoj gori je položila vijence i zapalila svijeće četničkom vođi Draži Mihajloviću. Znači, evidentno je da bez obzira na spomenute i mnoge druge incidente, hrvatsko državno vodstvo na njih ili ne reagira ili reagira krajnje plaho i umjereno, te i dalje inzistira na ulasku Srbije u Europsku uniju. Istovremeno, zbog očuvanja vlastitih fotelja, hrvatski političari toleriraju tu neprijateljsku agenturu, jer ključnu polugu vlasti u Zagrebu drži Vučićev potrčko Milorad Pupovac, Pupi, kako ga on od milja zove, koji po nalogu svog gospodara iz Beograda priprema najavljeno drugo poluvrijeme. Jasno je iz dosta primjera da je taj Vučićev potrčko trenutno najsnažniji političar u Hrvatskoj, jer primjera radi, nedavno na zahtjev dijela opozicije u Hrvatskom saboru za novim izborima, on se kao predstavnik srpske nacionalne manjine odgovara njima riječima: pa dobro, dat ćemo vam izbore. Znači, saborski zastupnik izabran po posebnom hrvatskom zakonu, lex specialisu, kojemu je omogućeno da s minimalnim brojem glasova bude izabran u Hrvatski sabor kao predstavnik srpske nacionalne manjine, koji po nalogu Aleksandra Vučića provodi sve ono što mu isti naredi, bahato sebe predstavlja kao velikog vođu, demonstrirajući svoju snagu kao predvodnik velikih promjena, a sve to zato što sadašnja tanka vlast ovisi o njemu. Upravo on dovodi u pitanje politička prava Srba u Hrvatskoj, koje su veća nego prava igdje ikoje manjine u Europi, dok s druge strane potpuno ignorira Šešeljevo divljanje u Vojvodini, koji protjeruje još malobrojne preostale Hrvate. A nije mu ni na kraj pameti da bi prava Srba u Hrvatskoj i Hrvata u Srbiji trebali biti vezana, kako je običaj u drugim zemljama, pravilo reciprociteta. Kada bi Pupovac rekao jednu riječ protiv Šešelja ili Vulina, koji je također četnikovao po Hrvatskoj, napravio bi više za Srbe u Hrvatskoj nego sve ono što je kao lider Srba u Hrvatskoj napravio od rata pa do danas. Naš sadašnji nakaradni politički sistem vezan za izbore nacionalnih manjina, po kojem je potreban jedan glas da bi ušli u Hrvatski sabor, ne predstavlja demokraciju i ne predstavlja prava nacionalnih manjina. Upravo suprotno, on omogućuje sadašnjim predstavnicima nacionalnih manjina da uz pomoć obmana i laži pune svoje džepove i čine sve osim onog što bi zapravo trebali činiti, a to je predstavljanje interesa svojih nacionalnih manjina.
Potpuno su izostala bilo kakva dostignuća zastupnika nacionalnih manjina za sve svoje sunarodnjake, a pojedini su i više od 20 godina u Hrvatskom saboru. Oni besramno trguju sa vodećim strankama, a dokaz tome je i taj da ima 80% građana nacionalnih manjina koji im ne vjeruju jer glasaju u općim izbornim jedinicama kao i svi ostali građani Republike Hrvatske. Ovim referendumskim prijedlogom nikome se ne uskraćuju nikakva prava, već se pokušava u okviru zakona prisiliti upravo njih, predstavnike nacionalnih manjina, da prestanu sa besramnom trgovinom, da se konačno počnu baviti sa svojim specifičnim legitimitetom i poslanjem, a to je povlaštena zastupljenost i interes nacionalnih manjina. Usprkos opstrukciji građanskog i ustavnog prava građana da se izjasne po pitanju referenduma, te zahvaljujući velikom doprinosu volontera koji prikupljaju potpise diljem Lijepe naše, posebice u Petrinji, zahvaljujući velikom trudu gospođe Kaleb, prikupljanje potpisa ide svojim tijekom, ali čini mi se nedostatno, a zbog mnogih uzroka koje ovom prilikom ne želim spominjati. Zato ovom prilikom pozivam i apeliram na sve hrvatske građane, posebice na građane Petrinje, da iskoriste ovu priliku da konačno mogu birati u Hrvatski sabor one predstavnike koje oni žele u Hrvatskom saboru. Zahvaljujem gospodinu Miljenku. Obratit će nam se sad i gospodin Ivo Vranić, hrvatski branitelj i jedan od utemeljitelja HDZ-a. Gospodine Ivo, izvolite. Dragi prijatelji, ja ću vam se obratiti, ratnici moji prijatelji, obitelji vaše, iziđite na ovaj referendum, zaokružite da se promijeni ovaj nakaradni izborni zakon, nakaradna ova Istanbulska konvencija. Svaki normalni čovjek, kršćanin, pa ne bio i kršćanin, je protiv toga. A reći ću i zašto. Pogotovo ovaj nakaradni izborni zakon, gdje ja i neću nazivati ni četnici, neću ih nazivati jer to je za njih pohvalno. Ja ću ih nazvati teroristi. Srpski teroristi koji šetaju po Hrvatskom saboru. Od Milorada Pupovca. Da li je srpska nacionalna manjina toliko obespravljena da oni u Saboru imaju zagarantirana 3 mjesta na čelu sa Miloradom Pupovcom, gdje su svi članovi većinom iz SDSS-a. Mile Horvat se izborio, otišao je za državnog tajnika u Ministarstvo zaštite i okoliša. I onaj Drakulić, on je otišao isto u jedno ministarstvo. Milorad Pupovac živi pod Sljemenom u vili. Sinu je kupio stan u Berlinu, ima 81.000 kuna plaće, opljačko je Teslinu banku koja nije ni stvorena. On je opljačko i bio i predsjednik nadzornog odbora. Taj isti Milorad Pupovac, Pupi, šeta po Saboru, drži nama lekcije, nama braniteljima, invalidima Domovinskog rata, proziva hrvatski narod ustašama, a iz državnog proračuna dobiva za Feralov list, to je nasljednik, Novosti, dobiva tolike milijune kuna. Pitaću ovdje prisutnog gospodina iz Petrinjskog radija, koliko ste vi dobili iz državnog proračuna? Ni lipe. Nikada. Izborni zakon za koji sam ja glasao srcom i dušom za svoj HDZ, meni stavi za ministricu Ninu Obuljen, koja nije bila ni na listi. Stavi mi Martinu Dalić, koja nije bila ni na listi. Kako se ja mogu s time složiti? Izbace ljude koji su pokušali uvesti red. Riješe se Zlatka Hasanbegovića, koji je uveo red da ove neradničke, nevladine udruge ne vuku toliki novac iz državnog proračuna. Danas ponovo gledam na portalu, nekakve u crvenima tamo haljama hodaju po Markovom trgu, a zamislite mi branitelji dođemo na prosvjed da kažemo
Vučiću, onom botoksiranom, da je on jedan četnik, da on nije europski Srbin, predsjednice. On je europski četnik. Bio je balkanski, sad je europski četnik. I on se šeta tamo, mi branitelji ne možemo ni prići. Dobro da nas nisu zatvorili. Isti slučaj dolazi u Gvozd, u Blatuši nas, 6 branitelja dočeka, 8 kombija, puni interventne policije. Prijatelji moji, ovaj nakaradni zakon, Stanimirović, njegova Leposava, koji su bili glavni učesnici u vukovarskom razaranju, prokazivanju naših vukovarskih branitelja, oslobađaju se krivnje. Ja i mnogi drugi branitelji odamo po policiji i dokazujemo da mi nismo radili nikakvi zločin. Da smo branili svoj dom, branili smo i Srbe i muslimane i Hrvate, sve redom smo branili. Isti taj Pupovac, ja ću se obrušiti najviše na njega, jer nije zaslužio da bude u Hrvatskom saboru, da od moje mirovine, iz mog poreza, on dobiva toliku plaću. Da sve svoje iz SDSS-a stavlja po rukovodećim mjestima. Njegova 2 brata su bila u četničkim postrojbama, pucali su po meni i po vama, prijatelji moji. I on sada radi non stop nešto huška. Neki dan je opet nekakvi bilten. Bilten je on izdao ponovo. A ja ću vam ovdje pokazati slike, pokazat ću vam presudu sramotnu hrvatskog pravosuđa, općinskog suda iz Siska, čovjek premlaćen Srbin, Rade Dragić iz Slavskog Polja, koji je oženio Hrvaticu i poštuje Ustav i zakon Republike Hrvatske. Znači, nije pristao da ide u SDSS, odslužio je ročni vojni rok hrvatskog vojnika, da bi njega Đuro Galugoža ubio Boga u njemu, evo slike ovdje na mobitelu, djetetu od 8,5 godina, maloj Loreni, on prijeti da će silovati. Nakaradnost, pravosuđe naše, hrvatsko, da tom čovjeku 6 mjeseci zatvora sa godinom dana uvjeta. Prijatelji moji, na intervenciju, znate koga? Premijera Pupovca. Pupovac je zvao državno odvjetništvo, čovjek ima sve dokumentirano. On je zvao državno odvjetništvo i tražio da se taj Galoguža Đuro što manje kazni. Taj Galoguža Đuro je pobjegao u Njemačku, živi u Njemačkoj. Kuća mu je obnovljena. Pokazat ću vam i slike kuća od terorista srpske, evo ih, koje su obnovljene. Znači, jedino ovo je kuća od Dragić Rade, ova zelena, koja je popucala, njemu se ne obnavlja. Njega maltretiraju, njega prozivaju, ali to ćete moći sve vidjeti u petak u Bujici. Želim reći, evo slike, gdje čovjek leži u bolnici, pretučen, ubili su Boga u njemu. Nikome ništa. I taj Pupovac sa tim zagarantiranim nakaradnim zakonom o izborima, on sjedi u Saboru, Bovu, Kelavu, tebe, Bušića, sve on nas naziva ustašama, nema niko hrabrosti u onom Saboru da mu ode zalijepit pljesku i sterat ga tamo u Srbiju, odi tamo živi, tamo beri 81.000 kuna. Hrvatski narod, ako sada ne progleda sa ovim referendumom, da mi to promijenimo, mi nemamo šta bolje očekivati. Djeca su nam ošla u Njemačku. Naša djeca nemaju mjesta, nemaju radni mjesta. Ali Miladin Malobabić, koji je isto tuko ovoga Dragića Radu, dobiva radno mjesto u Komunalcu u Gvozdu. Načelnik Vrga je bio tu. Pupi javio, on je naš član SDSS-a. Javno
se kaže tom čovjeku Cica Lapčević da dođe k njoj da potpiše pristupnicu SDSS-u. Nitko ne vidi od medija, jedini ko je došao jučer, to ću ga javno pohvaliti, je Bujanec poslao svoju ekipu da se uvjeri. Čovjek ima registar dokumentacije, pozna ga i gospođa Kaleb, ko je to, jer pričao je meni jučer da ste i vi bili u tom nekom kontaktu. Gospodin Marko Lukić zna general u vezi toga. Svi znaju u vezi toga. Pozvali smo novinare da dođu tamo. Znate šta se dogodilo? Niko ni došao. Nitko. Jutarnji, 24 sata, Večernji list, provjereno sam ja zvao gospodina Ćorkala, zvao sam gospodina Dinka iz HTV-a Kreštalicu i on mi se ispričao jer je imao tada dan gromova. Znate ko je došao u Gvozd? Došao je Dražen Keleminec, kojega Pupovac i antihrvatski mediji nazivaju da je to ustaša. Taj čovjek govori hrvatski i voli svoju Hrvatsku. I prije svega bio je branitelj. Šta doživimo tamo? Iz općine dolazi Stevo Rusan, pijan ko dud, i dođe nas provocirati tamo. Zamislite čovjeka koji je došao iz Osijeka živjeti u Gvozd. Pa meni je tak malo bedasto. Ili sam ja glup. Došao živjeti u Gvozd i on je tu, došao je pijan od gora i on pita tamo nas šta mi tu radimo. Ja mu ko hrvatski branitelj kaže, neko prijatelju, mi s tobom nemamo apsolutno veze. A pošto si ti došao nas provocirati. I ode. Nakon toga dolazi gospodin, žao mi ga, jer je iskorišten, naš je branitelj, ostaje bez noge u HVO-u, šta poštujem kapa do poda, gospodin Šimić, i kaže, ti Rade nemaš ovdje podršku od udruge branitelja. Ja mu na to odgovaram, alo, koja je udruga branitelja, vi ste raspušteni. Koga ti predstavljaš, imate 2 člana na papiru. Rekao, prijatelju, niko te nije ni pita za to. Odemo nakon te pres konferencije, mogu vam poslati svima koji imate Viber, tu snimku. Odemo u kafić u Gvozdu. Kafić se zove Složna braća, ali dobro, to je na autobusnoj stanici. Sjedamo tamo, ja, moj sin, Golub Mario, Rade, Dražen Keleminac i Boris koji je snimao isto ko ti sad, evo ovo. Šta se događa? Mene moja kćer zove, tata, ali me možeš povesti, ja sam otišao kući. Ponovo dolazi. Hoću vam reći, nasuprot autobusne, kombi, policijski stoji, kraj kafića se provozi policijska patrola, nakon toga dolazi taj Stevo Rusan ponovo, jer je kasnije mene nazvao Dragić, pa mi je rekao šta se je dogodilo. Izlaze ljudi iz autobusa i on onakav pijan, tim starim ženama i s tim starim ljudima viče na sav glas, eno vam ustaše, veli u kafiću. To se događa na našoj Banovini. Sve ko vodi ove stvari po Banovini, po kordonu, je glavni Milorad Pupovac na čelu sa onima biro takozvane Krajine, Lintom i tim Škaljcom i tom ekipom. Naša vlast, naši Hrvati, mi branitelji sve to gledamo i gubimo Hrvatsku. Ako ne promijenimo ovaj zakon, da taki neće, ja ću za svoje odgovarati šta sam kriv, ali neka odgovara i Milorad Pupovac, protiv koji je 7 kaznenih prijava stoji u DORH-u, on je zaštićen i viče kako je ugrožen. Od koga? Od mene, od njega, od nas. Idemo napraviti izborni zakon gdje će narod vladat. Narod koji će dati glas Miljenku, Kalebici, Kelavi, bilo kome, meni vlasti ne treba, ali želim živjeti u svojoj Hrvatskoj, za koju sam se borio 6 godina, za koju sam krvario, ja i mnogi drugi. Moji prijatelji koji su izginuli, ostali bez ruku, bez nogu,
I mi šutimo, imamo nakaradne čast pojedinim udrugama, nakaradne čelnike udruga koji bi vlastitu mater prodali za 1 lipu. I ništa ne poduzimaju. Imamo par portala kojima se možemo obratiti, od HOP-a, Dnevno, Direktno, Maxa portala, ali to je Pupovac naveo, sve su to ustaški portali. A njegove novosti koje govore i pišu lijepa naša lijepo gori, pa himna lijepa naša haubica, pa šta još ćemo doživjeti da mi pjevaju u centru Zagreba marš na Drinu. Pa gospodo iz vlasti, stranački moji prijatelji, progledajte, izgubit ćete nas stare koji smo sa Franjom Tuđmanom stvorili ovaj HDZ. Većina vas je bila tada u pelenama kad smo mi pojedinci ošli u HDZ. I reći ću na kraju, narod odlučuje o svemu. Hvala. Hvala vam. Zahvaljujem svim govornicima, svima koji ste se odazvali i još jednom molim sve građane, dođite, budite solidarni, pokažite vašu demokratsku razvijenu svijest i pripomozite ekipi ljudi koja se u nadljudskim naporima trudi u ovom blokiranom sustavu sa svih strana skupiti tih 10% u najkraćem mogućem roku, to jest u 15 dana. Blizu smo cilja, ali evo, ovisi o svakom glasu rezultat, zato odvažite se, radite po svojoj savjesti, budite svoji na svome i dobrodošli do naših volontera. Hvala lijepa. S tim zaključujemo pressicu. Hvala. Hvala vam.